dobro večer goran šarić nezavisni istraživač ne družimo se prvi put pa već znate koji ima interes i obrazovanje u prirodnim i društvenim znanostima teološkim tako da za ovakve pokušaje integracije kao što je ova večerašnja tema već smo se osvjedočili da su ponekad i moguća pa eto s obzirom da se ova tema bavi kozmologijama i kozmogonijama u prijevodu me ljudske interpretacije svijeta kroz prošlost što zapravo jest kozmologija što je kozmogonija i čime i od kada u stvari, su oni prisutni u ljudskom rodu? Kasnije ćemo vidjeti na koje sve načine. Od najranijih početaka ljudskog roda čovjek je već postavljao pitanje e, zašto. Jer možemo reći da je pitanje zašto stvorio čovjeka. Jer je životnju interesira što je izazvalo neki zvuk ili kako da dođe do hrane. Ali samo čovjek postavlja pitanje zašto. I Karsagan kaže da je zemlja jedna točkica prašine u jednom neizmjernom mraku jedan filozofije rekao da je zemlja vodenica smrti na kojoj ljudi izlaze ulaze na nju i iz nje izlaze znači nekakav osjećaj da taj svemir mora imati neki dublji smisao da on nije potpuno besmislen kozmologija bi značila u stvari znanost o svemiru to je grana astronomije koja se bavi proučavanjem nastanka svemira. Nastanak svemira bi bio kozmogonija, znači proučavanje nastanka svemira. Bavi se razvojem svemira, formiranjem svemira, sadržajem svemira. Ona, za nju kažu da je kraljica znanosti, ali vrlo je upitno da li je ona uopće znanost. Zašto? Zato što je osnovni postulat znanosti da je ona ponovljiva. Mi ne možemo ponoviti procese sa početka svemira, znači moramo se osloniti na naša opažanja, postavimo neki model i sve u kozmologiji i u modernoj fizici stvari model i onda ta opažanja nam pokazuju da li idemo u dobrom smjeru. Znači, od najranijih vremena ljudi su imali nekakve kozmologije, a današnja je utemeljena na znanosti ili bi bar mi tako htjeli da je ona utemeljena na znanosti, jer naš pogled je uvijek jako antropocentričan, egoističan, i mi gledamo da čovjek ima početak i svoj kraj, da čovjek ima roditelje i onda to prebacujemo na svemir. Tako da je pitanje koliko naša slika svemira uopće može biti objektivna i koliko ipak kozmologija i ove najmodernije današnje fizičke, astrofizičke, koliko je to ipak metafizika, a onda u neku ruku i science fiction. Možemo prošetati kroz te drevne kozmologije od plemenskih vremena imamo i te velike stare civilizacije, Sumer, Egipat, Mezopotamija, Kina, Maje, pa na kraju krajeva i slavenske dobro poznate, barem u nekim osnovnim obrazcima mitologije i kozmologije. Kako su se one razvijali i po čemu su se razlikovali? Ili drugim riječima što je sve bilo tijekom povijesti na kozmološkom meniju? Da, mi možemo naći u svim tim kozmologijama nekakve zajedničke. Znači crte, međutim svaka ima i svoje posebnosti. Neke su potpuno bizarne kao recimo priča jednog afričkog plemena da je čovjek da je svemir nastao iz izmeta mrava. To, to se je... to se zove optimistički stav. Da, da, ali to je u stvari možda i dobar stav zato što znanost znano stavlja čovjeka u nekakav centar, a i sve sudi prema njemu, a s druge strane evo ovo afričko pleme pokazivo da smo mi nebitni. Jer Ovaj, osnovna zabluda u stvari današnje znanosti je što se oslanja samo na naša čula i druga stvar što vjeruje da postoji objektivna stvarnost. Kvantna fizika je potpuno razbila ideju da postoji objektivna stvarnost. E sad kad krenemo u šetnju svim tim mitologijama, prvo dolazimo do Sumera jer je prema mainstream historiografiji Sumer nekakva koljevka civilizacija, ako mi znamo da je možda ovdje kod nas bila čak i ranija. I Sumer, što je vrlo interesantno, nije imao neku razvijenu kozmologiju. Zašto? Ako se sjetimo, Teza Zaharije Sičina, pa Erika von Denikena, pa i Marija Bilinja i drugih, e, moguće je da su oni tada bili nekakva civilizacija koju je uspostavio nekakav izvanzemaljski entitet, tako da su oni da kažemo uvjetno boga gledali licem u lice pa ih nije zanimalo kako je stvarno. Ako baš moramo ući u njihovu kozmo, e, kozmogoniju, znači tu imamo nekih natruha, nekakva nerazvijena kozmogonija, znači an nebo i ki zemlja su podijeljeni. Između njih ovaj, je enil vjetar ili atmosfera kojim se oto kontroli ako njihov potomak, pa ih je razdvojio. I tu još imamo um, um, Enkija koji je gospodar zemlje koji čovjeka radi od zemlje. Čest je taj uh, arhetip gdje je čovjek napravljen od zemlje. Uh, u Babilonu Asiriji, to je već 2000 godina prije Kristanči, nakon Sumera i dolazimo u fazu kada oni već imaju razvijenu kozmologiju i to je kozmologija stalne borbe kaosa i kosmosa, reda i nereda. Imamo tu Marduka koji je bio obožavan i kod Faraona i svugdje kao spasljed svijeta i Tijamat kao žensko božanstvo kaosa i onda je on nju kao ribu prepolovi, iz jednog dijela nastaje nebo iz drugog nastaje zemlja. Kod Egipćana nalazimo tragova starijih kozmologija i vjerovanja nego što je taj Egipat što ukazuje da je možda egipatskoj civilizaciji prihodila neka druga. To se dovezuje i na teze da je možda i Svinga puno starija nego što mi vjerujemo. Ono što su egipćani ostavili čovječanstvo, to je monoteizam. Jer monoteizam je izašao iz Egipta i preko judaizma i Mojsija ušao u stari zavijet i u judokršćanske religije. Postoje već tamo. Drugo što je interesantno da su oni shvatili da su šua i tefnut, zrak i voda, dva najvažnije elementa. Oni su njih vidjeli, njih je stvorio atom koji je sam sebe stvorio. Interesantno, ovaj, on je spolno općio sam sa sobom iz tog spolnog općenja i iz njegovih raznih izučevina, pljuvačke suza i tako dalje, sjemena, nastaje svijet. Znači od dijelova njegovog tijela. Ako odemo malo dalje u Izrael, tu nalazimo poznatu priču o stvaranju. U početku stvori Bog nebo i zemlju, zemlja bijaše pusta i prazna i duh Boži letio je nad bezdanom. Međutim, imamo jednu drugu legendu koja nije ušla u Bibliju, ali je židovska, o tome kako je Bog stvorio deset stvari. Tu vidimo taj dualitet. Nebo, zemlja, tohu, a bohu, to znači ta praznina, pusta i prazna, pustoš, svjetlo i tamu, vjetar i vodu, dan i noć i tako dalje. Ako se malo odignemo prema Grčkoj, tu ćemo vidjeti da su njihovi bogovi u stalnom ratu, jer je Grčko društvo, te gradovi državice, su bili u stavnom sukobu i to oni prenose na svoje bogove. Njihova kozmogonija kaže da je u početku kaos opodio večer, reba i noć i nakon toga je nasto jeter, onda nastaje ura nebo, gea, ona koja goju uzgaja zemlja, što je riječ vjerovatno preuzeta od pelazga prastanovnika Grčke i tako dalje. Odemo li do Kine, tu dolazimo do koncepta majke, stvoriteljice. Znači za drevno kineze. Zemlja postoji puno prije pojave čovjeka na njoj. Stvorila je i njega i zemlju velika majka o kojoj ne znamo ništa. I opet imamo pretka, pangu, iz čijeg tijela, kose i tako dalje nastaje svijet. U Tibetu su slične kozmogonije. Imamo tri svijeta kao i kod Slavena. Kod Slavena su javnavi prav, tako imamo kod tibet, tibetanaca i ono što je interesantno da kod tibetanaca sve kreće od nestvorenog svijeta svijeta potencije potencijalnog svijeta spuštamo se u indiju negdje u vrijeme nastanka veda imamo i Hamurabijev zakoni koji je dosta utjecao i na biblijski dekalog znači deset božjih zapovjedi i tu nalazimo znači koncept brahmana ne brahman kao bog nego brahman kao apsolut kao nepostojanje i maju i mi danas kažemo zamajavati znači koja je privid postojanja koji su, koji su u stavnom nekakvom suodnosu. Slaveni imaju bezdan, zlatno jaje, u tom zlatnom jaje tu je rod roditelj. Vrlo je interesantno da tu imamo jaje, kao što imamo jaje i u e, kozmologiji velikog praska, kozmičko jaje u današnje. Taj rod je stvorio ljubav i to je razlika kod sla, od, od, od Slavena i svih ostalih, jer Slaveni ne e, pričaju o nekakvoj velikoj borbi koja se tu došavala, nego o ljubavi. Ta majka, ljubav, vlada se zvala, probija to kozmičko jaje, i tako nastaje e, svijet. Od dijelova roda nastaje čitav svijet i ovaj, onda imamo ovakav stih. Kaže, sunce se tada pojavi iz lica njegovog, mjesec jajni iz grudi njegovih, roj zvijezda iz očiju njegovih, zore vedre iz obrva njegovih, noći tamne iz misli njegovih, vjetrovi siloviti iz daha njegovog. Paralela ista kod u nordijskoj mitologiji, od Imira se sve stvara, znači stvarog, stvar ga nebo na sanskritu, opet vidimo paralele Indije i Slovena, ili sav, e, sav rok sve obilje, daj nam Bože sve obilje danas pjevamo, on je taj glavni stvoritelj i tu imamo koncept udaljenog boga. Znači, glavni bog znači, koji manira sve ostale je daleko od svijeta, a svijet u stvari stvara Demiurg. Znači, tu je razlika. Rod bi bio Demiurg, stvarog bi bio taj bog iz kojeg su proizašli svi drugi i svi su drugi bogovi samo njegove manifestacije. Zato i drevni antički autori, odnosno to je već praktično srednji vijek, kao recimo Prokopije, kažu da e, slaveni imaju isto samo jednog boga, da su monoteisti. E, normalno, najvažnije u slavenskoj slici svijeta je kozmičko drvo, stablo svijeta, to sveto drvo. I mi svake godine, kad slavimo Božić, u stvari e, sjećamo se toga, jer je to ušlo i u kršćanstvo. To dr, drvo je globalna os, hram, stup, obelisk, slavoluk, e, stubište, organizator svijeta, pokriva sve. E, središte svijeta, utjelovljenje svemira u cjelini. oko i vodoravno, što su koordinate svijeta, ono je mjesto susreta makrokozmosa i mikrokozmosa malenog čovjeka i velikog svemira. Drvo života je tema koju ćemo se još vraćati. I ona će nas zapravo dočekati na kraju jedne druge priče koja nas vodi u suvremenu, kozmologiju, kozmogoniju. Na kraju krajeva danas se to čak na neki način i preklapa. Što je danas kozmološki ili kozmogonijski e, princip kako se tumači e, nastanak svemira, odnosno što bi u stvari ti poznati pojmovi i bili poput recimo velikog praska za kojeg danas eto, rekao bih i svako malo djete zna. Ono što je interesantno, da mi imamo danas dva najveća koncepta u modernoj znanosti, to su teorija evolucije i teorija velikog praska. Oba dva koncepta su sastavili teolozi. I Darwin je bio teolog po struci, i Lemeter je bio katolički svećenik koji je e, postavio hipotezu velikog praska, nije volio što je papa uzeo i s njom pokušavao dokazivati Boga jer se bojao da ga da je možda znanstvena zajednica neće prihvatiti, međutim, znanstvena zajednica je masovno prihvatila ideju velikog praska. Šta nam kaže veliki prasak? On ima dosta sličnosti sa svim ovim kozmologijama, znači imamo to kozmičko jaje odnosno imamo jednu točku, svemir je u početku bio, znači jedna beskreno mala i beskreno gusta točka, singularitet i onda se desila eksplozija. Ne klasična eksplozija, jer ni eksplozija se dešava u prostoru, nego se prostor širio. E, to se desi u jednom trenutku koji nije trenutak, jer tada još nema vremena. Tek s tom eksplozijom nastaju i prostori vrijeme, što je nama dosta teško shvatljivo. I ne postoji danas, ja mislim, znanstvenik, filozof, teolog, koji nešto može reći pametno o vremenu, vrijeme vreme ostaje nama još neuhvatljivo. Zašto? Uzmite jednu ribu koja izlazi iz mora i nema uho. I pored nje svira nekakva Beethovenova simfonija. Riba jednostavno nema čulo za e, glazbu kao što čovjek nema čulo za vrijeme i zato mi prema mojoj nekakvoj e, ocjeni ne možemo ovaj, razumjeti vrijeme. I sad taj svemir se širi iz te jedne točke e, iz tog zračenja e, nastaju Ovaj, iz tog zračenja pomalo nastaje materija zbog fluktuacije, odnosno razlika u temperaturi i gustoći, formira se prva generacija zvijezda. Ta generacija zvijezda je dala svoje, umrla je i kad se rađala ponov iz njeznih ostataka ide nova generacija, pa su sve teži i teži ovaj, elementi dok nismo periodni sistem popunili do F bloka. Međutim, tu imamo isto jedan problem čemu se radi. Da bi nastali teži elementi trebaju nam zvijezde, a da bi nastale zvijezde trebaju nam teži elementi, tako da to nije do kraja riješeno. I ono što je najinteresantnije tu kao dokaz, znači pozadi e, sko kozmičko mikrovalno zračenje, koje bi bila, bilo dokaz e, velikog praska, to je crveni pomak, pomak Doplerov, e, ovaj efekt, znači Hubble zakon u stvari, znači da se svemir udaljava, širi i tako dalje. I to su neki od glavnih dokaza za veliki prasak koji se mogu tumačiti unutar drugih koncepata. A meni se postavlja pitanje zašto je uopće materija ima potencijal da zauzme svjesnu formu i da se pita kako je svemir nasto. Koji su e, problemi u teori, teoriji velikog praska i zbog čega se toliko kasnije i tijekom vremena razvilo nekih alternativnih teorija ili podteorija? Da, e, veliki prasak je stvarno teorija u problemima. Ima jedna fenomenalna knjiga fizičara Erika Lernera koja se zove Veliki prasak se nikad nije dogodio, a ima i dva brata Blizanca koji su napisali knjigu Veliki prasak je eksplodirao. On prvo nije bio niti veliki, niti je bio prasak i on ima problem već u samom svom početku jer krši sve moguće zakone fizike. Znači, zakon gravitacije ne može objasniti procese na početku velikog praska. Ili što bi rekao Rupert Šeldrek, daj im jedno čudo, da će ti riješiti sve ostalo. Isto tako ja mogu reći, Bog je stvorio svemir, a nakon toga se sve onda odvijalo po zakonima fizike, kao što kažu i oni, samo što oni kažu, ništa je to sve stvorilo. Tako, ima čak i knjiga Velebni plan od Mladinova i Hawkinga, koji tvrde da je to sve nastalo iz ništa i pokušavaju to dokazati. Međutim, konkretni problemi velikog praska su to što je temperatura podjednaka tog odbljeska tog stvaranja, te eksplozije, tog mikrovalnog zračenja, što ne bi trebalo ako je to krenulo kao jedna metaforički govoreno vatrena lopta, ne bi temperatura bila tako ujednačena. Osim toga, udaljene galaksije kao da ubrzavaju, što se opet ne slaže ovaj, ovaj, sa idejom da je sve krenulo iz te jedne točke. Osim toga, još jedna stvar koja je isto vrlo teško objašnjiva. Svemir je najmanje od 50 do 80 milijardi svjetlosnih godina dug, koliko mi danas znamo. A svemir je star 13,8 milijardi godina. Znači on ne bi trebao biti u 13,8 na jednu i 13,8 na drugu stranu. E, isto tako ovaj, e, postoje e, kvazari, recimo NGC7319, koji ima visok crveni pomak ispred galaksije niskog crvenog pomatka. Znači, e, on je ispred nje, a prema crvenom pomaku bi trebao biti 30 puta udaljeniji nego ona. E, tako da jako puno ima problema i zato se mnogi znanstvenici okreću alternativama koje su to alternativne hipoteze i e, u kojem se rasponu kreću rekao bih da se kreću od onih konzervativnih pa do onih malo e, hrabrijih ili možda čak konceptualno potpuno drugačijih kao u slučaju recimo električnog svemira još od e, vremena znači prije pojave velikog praska, postoje statički e, svemir koji čak i nakon hipoteze ili teorije velikom prasku ima svoje zagovornike. E, recimo, u njega je u to doba vjerovo i Einstein, e, čuveni Fred Hoyle je osmislio tu ideju koja kaže da je svemir stalan. On postoji od uvijek, širi se, a u tim prazninama ovaj nastaje materija ovaj iz koje se rađaju zvijezde i tako dalje. Druga jedna ovako malo isto interesantna ideja je rotirajući svemir, znači svemir bi imao kao i model atoma. I to bi čak objasnilo crveni pomak, jer ako se rotira, isto bi se vidio crveni pomak. Međutim, možda najintrigantnija hipoteza koju zastupaju neki Nobelovci i brojni znanstvenici je plazma ili električni svemir, koji kaže da u preseku galaktičkih vlakana, strujnih, nastaje, nastaju zvijezde i elektricitet napaja zvijezde, one prema toj hipotezi nemaju svoj vlastiti izvor energije u nekakvom nuklearnom reaktoru, što bi išlo u prilog tome da je temperatura od suncu nije najtoplija ovaj, uh, u jezgri, u jezgri nego znači, na, na površini. Na površini. E, isto tako, svaka planeta prema tom konceptu ima svoj omotač od plazme, e, kao neke korice, recimo skoro da se dodiruju e, korice Venere i Zemlje, onda se sjećamo Velikovskog i njegove ideje koja bi u u, ovaj, u kontekstu ovog mogla imati smisla. I ono što je tu bitno, evo recimo i kometi. Oni su negativno nektralizirane čestice koje se kreću kroz taj e, e, kroz e, to je električno polje koje je zaobljeno i apsolutno sve je povezano sa tim pojem, to polje sve napaja, sve spaja i sve stvara. Znači i zvijezde, i planete, i najmanje čestice i najveće, određuje klimu, pokreće biološke procese i tako dalje i tako dalje. Znači to je ideja tog plazma svemira. Interesantno da je plazma koja je četvrto stanje materije, imamo tekuće, kruto i plinovito, a plazma bi bila kad se atom cijepa, onda nam ostane neelektrizirana jedna čestica, jedan ion i elektron i oni su slobodni i to bi bila ta plazma koja po njima ispunjava devedeset devetdevet posto svemira ima još, pardon, uh -huh. ima još nekih ideja recimo inflacijska teorija koja je kao nekakva štaka pomoćna velikom brasku Alan Guth jedan fizičar briljantni i rekao kao da je na početku bio neki vakum koji se kolebo i onda je na taj svemir ovaj, eh, tako inflacijski ovaj, buk, buknuo ko balon i to bi objasnio zašto je toliko velika, nema toliko puno vremena. Fizičari se drže te teorije jer bolju nemaju i možda jako interesantna je i teorija kvantnog grafita, znači svemir koji je nasto hlađenjem iz nekakve eh, juhe E, ovaj, amorfne goleme juhe, on se pomalo kristalizirao i dok ostane bili, bili kao neke pukotine u kristalima. Možda je ovo vrijeme, evo tako, kraj drugog desetljeća, 21. stoljeća, e, jako dobro vrijeme za temu u kozmologijama i kozbogonijama jer ovo do sada bio predrag pregled stvari koje su do sada bile aktualne tijekom povijesti, a je to naša ova sadašnjost isto zapravo dio ukupne nekakve povijesti jednog dana u budućnosti svi ćemo biti povijest. No, no u novije vrijeme, su se dogodila neka istraživanja pozadinskog zračenja. Slane su neke sonde. Te sonde su uh, otkrile nešto što je uh, postalo iz, iz prvog popularnog znanstvenim časopisima nazvano osovinom zla, uh, kao neka os koja uh, nekako upravlja ili strukturira svemirom. I možda bi bilo uh, zanimljivo se vratiti uh, malo na početak, uh, jer uh, postoji e, određene tehnološke e, zakone, o, kako bih rekao, tehnološke ograničenja koja su neke ranije se onda sprečavala da skupljaju podatke koje su mogle se onda u novije vrijeme. Gdje se odjednom počelo nešto otkrivati u tom pozadinskom zračenju? Pa krenimo kroz povijest malo eto, astronautike. Koji sateliti su slani u svemir? Što se zapravo to istraživalo u pozadinskom zračenju i sa kakvim uopće rezultatima i pomacima? Da, pa otkrić te takozvane osovine zlagi možda dosta neprimjetno prošlo. Međutim, ako su naši drevni preci bili u pravu, onda bi mi očekivali da u svemiru postoji nekakva os ili nekakvo drvo života. Na razini planeta i galaksije to bi bile rotacijske osi, ali da li takva os postoji i na razini svemira? Slane su tri sonde koje su nama interesantne. Prva je bila Kobe. Kobe još nije imala toliko sofisticiran ne, metode mjerenja, ali je već i ona pokazala neke anomalije. Kao homogeno je, eh, homogeno je to pozadinsko mikrovalno kozmičko zračenje, ali ipak... Zapravo, anomali... znači, prethodna ideja je bilo da je ono ravnomjerno raspoređeno da ono ravnomjerno, A već je Kobe Pokaza, pokazao da neke sitne anomalije postoje, ali su se one mogle još nekako uklopiti u tu Re, Rečeno je kao ugrušci na vrućem mlijeku. Tako, dakle, još tako. uvijek se pokazuje nasumičnost, mada ne i potpuna ravnomjernost. E, nakon što ide 2003. vinklisoma e, izotropna e, sonda, e, mikrovalna, ona pokazuje da se to više ne može tumačiti kao anomalije, nego kao jedna košarkaška škalopta oko koje e, su, znači... E, oko jedne osi su stvari poredana te temperature, ta zračenja i tako dalje. Znači ona vidi tu već jednu os, a onda nam Plankov znači, definitivno pokazuje da postoji os i da je sve oko nje poredano. Ta Plankova su onda i Velika su u stvari pokazali nešto što je jedan autor nazvao, naime, poveznicu između osovine zla i drvo života je napravio autor knjige Devet valova stvaranja Kaleman, gdje se vidi na tim slikama da su ti otisci u pozdajanskom zračenju, kako je rekao jedan autor poredani, kao recimo Čevapčić tako, ili tako Naravno, tu je sad pitanje nekih osit, vidi se na slikama. Kao neka čačkavica na koje je meso, da. odnosno upravo to, kao neko drvo života, mm. oko, oko i sve mm usporedano zato što su e, pora, polarizirana oko te osi temperaturna polja. Uh -huh. Znači, to je ono što znanost nikako ne bi očekivala. Uh -huh. Drugim riječima smatralo se da svemir nema strukturu, odjednom se pojavila neka struktura. Sljedeće... I to na najvišoj razini svemira. Da, dopuštila se struktura na nižim razinama, uh -huh. ali na najvišoj. To je uvijek zapravo ta stara dvojba koja se može ovako reći, je li svemir nastao slučajem ili postoji organizacijski princip? To temeljno pitanje često se zaomata u omotač znanosti religija, ali u temelju je to, postoji li princip ili djeluje je slučaj. Uh -huh. Uh -huh ta os je sama po sebi zanimljiva. Ona se recimo u ovim enciklopedijama online nalazi pod anomalija. Pa neki ljudi koji su komentirali su rekli to je psihološki moment čovjek vidi što želi vidjeti. Ipak je zanimljivo da je ona bila dovoljno neosporna da je krenuo cijeli niz istraživanja vezanih uz uh, ekstremno jake velike objekte u svemiru poput kvazare, crnih rupa i uh, da bi se ustanovilo, ako, sem, uh, ako se to može tako reći, da su sve te uh, svata tijela i, da kažemo, rupe u prostoru, ne znam kako bih nazvao crnu rupu, u nekom odnosu sa, sa tom osi, što znači da nije to tek puka os, pa eto, ona ide u onom smjeru, nego se otkriva i još nešto drugo. Kakve su zapravo poveznice između kvazara, crnih rupa i što se pokazalo kroz ta brojna, zapravo pojedinačna istraživanja koje su se bavila samo nekim detaljima, koja su iz početka nas vraćala na tu vezu sa Tako osim. je, pa polarizacija recimo svjetlosti iz kvazara direktno ovisi o tome koliko je kvazar blizu toj osi. Ili recimo, malazne struje iz crne rupe opet se usklađu, usklađuju sa osi. Znači, imamo jednu os koje, to je... galaktike su na toj razini jako male, znači nebitne i apsolutno sve, evo i kvazari, takva, znači, tijela i crne rupe su usklađene prema toj osi. Jer treba imati ipak u vidu da crne rupe su središta galaksija, što Tako. bi onda, kako je bilo rečeno, ta rotacijska osko od galaksija se čak i vidi. E, osim što je ta osoba, kako moramo se govoriti? kako da zovemo drvo života, osovina Koznička zla. os. Oso, ne, oso, ne, ja ne bi zvao osovina zla. Dobro, onda ćemo je zvati e, os, e, svemirskom osovinom, ili evo, naši narod, stari narodi su imali i ne bez razloga naziv drvo života s obzirom na fraktalnost koja se pokazuje na nekim e, modelima. Ono što je pogotovo zanimljivo što je jedan set istraživanja pokazao utjecaj na velika tijela, a drugi je pokazao da ta os na neki način dijeli svemir na dvije polovice, koje se po nečemu razlikuju, po nekim parametrima. Pa e, što je to? Dvije radika? polovice se dijeli, znači tamna i svjetla polovica i onda se vraćamo na... Al, na, koj, na, na koji način je zapravo pa, procenio e, da je da jedna polovica pa, svemira tamna u odnosu na druga svjetla? Da, zato što to je ta, je ta znači, lateralno spir, spiralnih galakt, galaktika. Znači, one se okreću ili u smjeru kazarke sata ili obrnuto, ovisno o tome kako su postavljene na tu os. Znači, kao i ovaj, učestvalo kvazara, ovaj, kojih je na jednoj strani više, na drugoj strani ih je manje. Znači, ono što je u drevnim u sferi mitologijama Yin i Yang, a prvi znak Yin i Yang je ovdje nađen kod nas ne. par tisuća godina prije Kine, Ovaj, I to kažem, opet pokazuje da od samog početka svemira postoji struktura. Aha. Kvazari su inače, kako se kaže, najsvjetliji, možemo reći, elektromagnetski tako najjači objekti u svemiru, pa s obzirom da je tako jedna polovica svemira u odnosu na drugu bila u omiru 32, prema 13 je proračun pokazao zapravo nemogućnost takve raspodjele zato je autor rada rekao kao da dijeli svemir na tamnu i svjetlu polovicu, a ova ljeva ruka i desna ruka nju je zapravo vrlo lako ishvatiti. Da. Gdje se odnosu na to os, e, nalazi e, zemlja? O kakvom smo mi odnosu prema njoj, ako su već i crne rupe i kvazari i ova neka temeljna možda bipolarna svemira utkana? Interesantno da su drevni narodi, pa i naši drevni slavinski preci slavili ravnodnevnicu, a da se os upravo poklapa sa ravnodnevnicom, proljetnom i jesenjom, i e, sa ekliptikom sunčevom znači na nebeskoj sferi tom kružnicom sunčevom koja je baš e, zaravno dnevnicu poravnana sa ekvatorom i da os znači e, ima upravo takav smjer uh -huh. to može biti slučajnost a možda i nije slučajnost uh -huh. koje bi bile u stvari implikacije ovakvog otkrića o nekom prosječnom laiku na ulici reklo bi se šta njega briga ili svijet nastao osi, velikim praskom, e, međutim veza u stvari postoji i možda su implikacije ovako dublje nego što bi se na prvi pogled činilo dok se to smatra tek nekim astronomskim otkrićem. U najboljem znanstvenom časopisu, najprestižnijem Nature, 2015. izlazi jedan rad koji je pokazao da je čitav svemir od nastanka, jedna stimulacija kako u stvari svemir mogao nastati, imao strukturu stabla koje se grana, koje se širi, a znači... A to stablo je na neki način, možemo reći to isto tako uvjetno, stvarao vibracijom. I onda se vraćamo na Ivanovo evanđelje, početak, u početku bijaše riječ i riječ bijaše u Boga i riječ bijaše Bog. Ona bijaše u početku u Boga, sve postade po njoj i bez nje ništa ne postade. E, ako prevedemo, ako uzmemo tu riječ koja je na grčkom logos, ona može značiti i smisao, i informacija, ideja, i misao, zna, ili vibracija. I koje su nam onda implikacije? Cijeli svemir je od svog nastanka bio organiziran u odnosu na središnju kosmičku os Imao je strukturu. Drugo, veliki prasak nije stvorio tu to drvo života, nego je ona stvarala svemir preko velikog praska. I treće, e, znači, e, kozmička os potiče polaritete diljem svemira, a Zemlja je smještena na nekoj ravni koja dijeli e, uvjetno rečeno taj in od yanga. Kakva li smo sreće, da, da Zemlja bude kozmička Bosna. Da. Uvijek negdje na pola. E, kada se već e, bavimo e, pitanjem e, kozmičke osi. E, zanimljivo je spomenuti kako je autor Kaleman, autor knjige Devet valova stvaranja, koji je zapravo tražio e, kroz nekakav princip koji bi objasnio svoje razumijevanje nekakvih kvantnih skokova tijekom povijesti, kako je rekao da e, se Boga tradicionalno opisivalo kao nevidljivog, sve prisutno i svako je odraz njega. Ovdje se u biti radi o čistoj geometriji, kad pričamo o toj osi i kad pričamo o tim simulacijama i animacijama tog razvoja svemira koji doista izgledaju i kao kapilari, i kao stabili, i kao naše žile, i kao tokovi rijeke, ovako jedna tako magično napravljena zbirka, zvijezda koje izgledaju kao da su nakupljena oko neke geometrije. U stvari geometrija dosta dobro se poklapa s ovim, isto je nevidljiva, isto je prisutna, u ovom slučaju svatko je odraz nje jer vidimo da se na neki način reflektiraju. I možda možeš se vratiti na onu staru izraku ništa novo pod suncem. Još je Johannes Kepler rekao uh, Bog je geometrija. Pa eto nas tu gdje, smo se, gdje se sve spojilo. A naravno geometrija je nešto što se ne može promatrati nijednim uređajem za proučavanje materije jer jednostavno ona nije materijalna. A materija se na neki čudesan način oko nje okuplja. To nas sve vodi do sljedećeg principa s obzirom da se ovdje radi o većim sustavima koje nekako reflektiraju se na manje. to odmah na um pada jedan model svemira koji se zove hologramski, holografski, fraktalno holografski i slično. I mada je to... 1980. kada je pokojni Michael Talbot napisao knjigu Holografski svemir, to je bila tek nekakva alternativna, neobična ideja. Danas već postoje knjige fizičara koje se bave time. Čak i znanstveni radovi su postojali sa naslovnicama ili svemir hologram iz nekog udaljenog dijela svemira i sl. Pa je li svemir hologram i u kakvoj vezi bi bila ovakva pojava, ovaj otisak u pozdivinskom zračenju koji u stvari reflektira nekakvu geometriju ili o svemira u kontekstu tog fraktalnog holografskog modela. Da, prema tom modelu koji je možda jedna od najozbiljnijih alternativa velikom prasku, čitav svemir bi bio divovski hologram. Mi se opet moramo vratiti u drevne mitologije i sjetiti se indrine mreže. Znači, to je kao jedna svjetlucava mreža, jedna mreža... A koja je, od kuda ta Indrija? Iz veda. Znači, Indra je stvarao svijet preko svoje mreže u vedama i njegova mreža je bila kao jedna svjetlucava mreža puna dragulja odnosno puna kapi a u svakoj kapi reflektirala se cijela e, ta mreža jako interesantno da su drevni narodi imali mnogo tih koncepata koji danas imaju možda neko znanstveno ruho, ali su uh, vrlo uh, slični. Je, treba to onda i naglasiti da hologram ima taj koncept da kad, ako ga se podijeli na pola, da na neki način svaki dijelić sadrži cijelu sliku. Tako je. Svaki, svaki će ima uzorak cijele cijeline. Znači, nije to baš slično, možemo uzeti kao, recimo, uh, 3D efekti u kinu, jer uh, isto nam se čini kao da ima dubinu, jer bi u stvari ideja bila, da je naša stvarnost projekcija emitirana izvan naše ove tri dimenzije plus vrijeme. E, I svaki na segment našeg života, praktično ono digle, da je i samo projekcija e, naše stvarnosti izvana. E, ovaj, znači, hologram je bio tri 3D fotografija pod navodnike uslikana pomoću lasera i znači, hologram sadrži svaku informaciju originala. E, bez obzira koliko je puta dijeljen. Koliko god puta se podijeli, on ima cijelu informaciju. I fizičar Bom koji je bio anšteno štičenik lijepo kaže da je primjer akvarija, znači kojeg slika i dvije ribe. I sad mi kad gledamo to, nam se čini kako su, da su to dvije ribe, kako se ona kreće. kada dvije kamere snimaju dvije ribe, Tako pa se jedna pomakne jednu ribu. Tako. Ja. Dvije kamere i onda kad se ona pomakne, nama je to čudno. Evo on je dao takav primjer. Hoćete reći da se mi zenađimo kako kad se pomakne jedna se u isto vrijeme pomakne druga. U druge. isto vrijeme se isto pomakne druga, pa tu ustvari jedna riba zato što ona ta slika iz drugog mjesta ja. prema bi bi čitav naš svemir isto tako bio projeciran izvan ove naše e, tri dimenzije. I jedan e, znanstvenik, neuroznanstvenik Pribram, on je ovaj, e, proučavao mređu neurona i došao je do zaključka da izvor svijesti nije naš mozak, nego da je mozak samo prije, e, prijemnik te jedne hologramske e, holografske beskonačne svijesti. A to su bili oni i e, eksperimenti, nažalost, štakora gdje im se izrazivalo po devet desetina mozga da bi se vidjelo da osim što se ljuljaju i dalje znaju cijeli plan i slično. Zanimljivo je kako kada se uoči taj fraktalno-holografski e, koncept e, odjednom se puno zanimljivih detalja nekih pokazuje. Recimo, e, crna rupa u središtu galaksije je nas udaljena oko 25-26 tisuća svjetlosnih godina, precesija traje oko 25 tisuća godina, dan traje 24 dana, to je 24 sata i još nešto i slično. Uostalom, u ovim novim knjigama koje se bavi fraktalima pokazuje se već da se fraktalno organiziraju spojevi na internetu, gradovi, mreža, kao da je sve podložno nekakvoj unutarnjoj geometriji. To nas vraća i na Rupetla Šedraha i Morfička polja i ko zna na koji način su svi ti koncepti danas povezani. Erwin Laslo u ovoj istoj emisiji predstavlja svoju davno napisanu knjigu Znanost i Akašičko polje. Znači, kad pričamo o hologramu fraktalu, kad pričamo o osi svemira ili nekakvom skladu, ili indrinoj mreža, ako hoćemo tako zvati, ovdje se uvijek spominju polja. Malo ćemo izići s samih fraktala i prisjetiti se u kojoj mjeri se svemir gleda u perspektivi jednog e, informacijskog, e, rekao bih, sustava, u koji bi neko drevno akašičko polje možda reflektiralo današnje ideje, kako je Erwin Lassov rekla, da njega to podsjeća na današnje ideje kvantnog polja. Svaki Znanstvenik, istraživač koji se stvarno udubi u neku temu, nakon nekog vremena počinje slijediti intuiciju, jer je intuicija skup svog našeg nesvjesnog znanja. I e, taj intuitivni uvid drevnih mistika o Akašičkom polju danas se pokazuje otkrićima najnovije znanosti. Lasov, koji je briljantan um, briljantan znanstvenik, on kaže ovako. Priroda se sastoji od sustava koji su međudjelovanju. Bilo da je to na najmanjoj razini, ne znam, atomi, do razimne galaktika i tako dalje. Kako objasniti vezu među njima koja nije mehanička? Ako ne postoji neke, e, neko polje. Znači, imamo dvije neovisne stvari, ali ako su one povezane, više nisu neovisne. E, neovisne. Znači, imamo e, sustav A, sustav B i polje koje ih spava, e, spaja. I ono što je interesantno, to je jedno kontinuirano polje. Imamo tu informaciju, tako je baš nazivaju, informacija, Znači, evo recimo informacija u DNK, nikad nije riješeno od kud 3,1 milijarde slova, na onaj elegantni digitalni kod. Znači imamo s jedne strane. To znači informacija koja nije ova kakva mi da sad delimo, ali informacija o formiranju, tak. o tome kako da nešto bude. Tako je, ali gdje god imamo informaciju, je i prisutna inteligencija. Mi nikad ne znamo da negdje postoji informacija, a da nema inteligencije jer je informacija proizvod inteligencije. Ako vidite na nebu da piše obracima, volim te, onda to nije mogo napraviti vjetar, nekakvi nesvjesni proces. I ono što je znanost gdje je griješila, u, do, do 19. stoljeća promatrala je svijet kao energiju i materiju. Mi danas znamo da postoji informacija i da je informacija možda i važnija, jer i, je i čuveni Planck rekao da je u stvari svijest fundament, a da je materija samo derivat svijesti. E sad, da se vratimo na ovo. Znači, čovjek istog jedan konheren, konherentan sustav i ono ćemo mu priča i Bruce Lipton, znači, mi možemo čovjeka promatrati kao simbiozu svih tih stanica. A svaka stanica na najnižoj razini radi isto što i čitav organizam. Znači, imamo informaciju, informatora i ono koje je informiran. Informacija dolazi u taj sustav. Drugim riječima, znači... Zakoni postoje, ali oni ni, e, svemir evoluira. Međutim zakoni nisu dio svemira koji e, koji evoluira, nego dolaze izvan tog svemira e, u njega. Znači manifestirani svemir, ovaj koji mi vidimo, je informirani e, svemir, a prirodni zna, zakoni ga e, informiraju. Mogli bi možda bi taj tvrdi okvir koji sve drži na okupu baš mogla biti nekakva vrsta geometrije po kojoj vidimo ali, kako je rečeno ova eukledova geometrija Krugovi, krokuti trokuti kvadrati nije baš pogona za opisivanje ovog svijeta koje vani vidimo, šume, oblaci, planine i I možda bi upravo ova plazma-kozmologija mm. mogla mm. Uh, se integrirati jer današnja znanost pokušava uh, pomiriti posvađanu kvantnu teoriju, teoriju relativnosti, napraviti nekakvu teoriju struna, uh, Međutim, možda bi rješenje bilo upravo plazma-kozmologija s ovim holografskim svemirom. Pa s obzirom da, da recimo plazma uh, koncept u stvari govori o električnom svemiru, svaki čovjek kad vidi munju zapravo može vrlo lako ustanoviti da izgleda upravo ili kao stablo ili kao kapularni splet. Pa tko zna, možda je, možda je, eto možda, možda, možda nekih poveznice iz električnog sfebira i fraktorno holografskog modela. No, kad god vidimo, znači, strukturu, tu prestaje slučaj, ostaje pitanje je li ta struktura nastala u nekom umu ili to možda jednostavno sve što postoji, to tu zapravo abstrakcija uma završava. No, to je ipak navelju mnogi ljudi da razmišljaju li svemir sustav su koju jučer. da je recimo pokazivao da svemir nije toliko vođen pravilima nego navikama, da se stvari koje se više i duže rade brže događaju. Tako. Isto tako je bilo razmišljanja ako postoji skladi geometrija. Što se događa također sa pitanjem recimo naših događaja, nasim haramenije recimo razmišlja o svemiru u kojem svaki naš uvid obogaćuje informacijsko polje, a i ono nas obogaćuje, drugim riječima, prisutna je povrtna sprega u kojoj više nema te jasne podjele tamo, vani ili slično. Koje su bila do sad razmišljanja, je li uvjetno rečeno ili bezuvjetno rečeno, svemir isto neki svjesni entitet, ako već nije sat ugođen ili tako nešto. Pa nekad u, sred, u stvari u novijem, znači, u novom vijeku, znači nakon izlaska iz srednjeg vijeka, nakon prosvjetiteljstva, ta artezijanska znanost je sve mi vidjela kao nekakav sat koji je fino podešen, a Bog je stvorio taj sat i više se njega ne miješa. To je bio odraz tog vremena. I mi smo na neki način i taoci te jedne materialističke, redukcionističke ovaj, e, znanosti. Međutim, nju je kvantna fizika razbila. Ja bih rekao prije svega da je svemir intriznično inteligentan. Znači, što je manji dio svemira, to nam treba veća ovaj, inteligencija, veća energija za kodi, dekodiranje tog svemira. Neki se pitaju da nije možda svemir sam isto jedna stanica unutar nekakvog mora. Možda mi vidimo samo jedan mihurić u cijelom tom moru po, on, si, po sistemu one žabe u bunaru, koja misli da je bunar sve što postoji ne zna za ocean. Kad kažemo da je svemir fino podešan, ispada kao da su sve te konstante podešene za život. Na koje konstante misle? Pa evo recimo slaba, jako, nuklearna sila, da su, da, da su samo one malo drugačije ili ne bi bilo, ili ovaj, se ne bi povezali u zvijezde, planete i tako dalje ili bi se sve raspršilo, nikad ne bi formirao zvijezda. znači sve te konstante kao što su gravitacija i tako dalje sve su one potrebne za nastanak, za nastanak života i sad postoji objašnjenje da je možda multi svemir pa onda u jednom se to slučajno posložilo međutim čak i da je to tako opet je taj naš svemir imao kao nužnost pojavu života što onda postavlja pitanje da li je možda život razlog postojanja svemira a ako gledamo, život je vrlo rijetka pojava u svemiru, ali ko kaže da se, ako je svemir mlad, ako je tek novo rođenče, da se kroz milijarde i milijarde i milijarde godina neće svemir napuniti životom, jer mi ovaj, istražujemo svemir. E, možda ćemo se raširiti po drugim planetama i tako dalje. U svakom slučaju, kvantna fizika poništava klasičnu kartezijansku znanost jer kaže da svemir zapravo ne postoji, da tako to kažemo u, uvjetno, nego on potencijalno postoji. Vraćamo se sad na Tibet, tibetanska vjerovanja. Znači, i čeka svijest. Znači, svijest je zauzela e, materijalnu formu i čeka svijest koja se pita, e, koja to gleda i sve te pojave u svemiru postoje samo onda kad ih neko promatra, a nakon toga se opet vraćaju u potencijal. Mi recimo znamo da e, kvanti se ne nalaze na jednom mjestu, nego se nalazi e, i ovdje i tamo i svugdje i da se potpuno drukčije ponaša ako ga neko gleda i mnogi od tih drugih svojstava e, e, koje kvantima, ima. Interesantno da je naš mozak, možemo reći evoluirao, tako da ovaj, on vidi u stvari ovaj najbolje ovaj srednji svijet. Nama ne trebaju makro veličine, ni te kvantne veličine, te mikro. Zato je nama to teško shvatiti. Osim toga, zadnjih 30 milijuna godina mi smo tražili hranu i onda smo morali vidjeti entitete neovisne. Znači, da bi, a u stvari je sve povezano. Isto kao što možemo usredotočiti pozornost na je neki neovisan entitet, možemo isto tako i na vezu i to što stvari naš jezik kaže da je sve u stvari jedno, pa je sve jedno i svijest je osnova postojanja, a ne materija. Tako da bi u stvari kvantna fizika potpuno dovela u pitanje sve ovo što mi vjerujemo ne. o materijalnom svijetu. Vratimo se još za kraj malo eto, ovom osovini zla druživota, osovi, osi svemira koja onda upravlja i nekim ovim karakteristikama kvazara crnih rupa, dijeli svemir i tako. S prije smo spominjali da je drvo života bilo rašireno posuda, naravno i u slavenskoj mitologiji. Da. Pa pokušajmo malo ovako mentalni eksperiment napraviti ili se možda podsjetiti, pa će se možda on neka poklapanja sama dogovoriti. Kako su, znači, izvorno, znači, slaveni kao neka vrsta tih plemenskih stanovnika sa tom nekakvom svojom plemenskom šamanskom mitologijom. Kako su oni vidjeli s, svemir uh, u kontekstu tih drva života, u sklađenosti? Koja je tu bila osnovna potka i misao? Po čemu su bili isti ili različiti kao drugi? Da, pa, interesantno je da je upravo ta slavenska kozmologija vrlo identična ovoj koju smo mi sad pričali, znači ovoj mainstream. Znači, oni imaju kozmičko jaje, singularitet, ono, o, o, ovaj, iz njegovog praska nastaje čitav svemir i vrlo je interesantno, a čak i taj rod, isto možemo reći prva generacija zvijezda iz kojih su nastale druge. Mm. Na kraju krajeva, mi smo svi od istog materijala kao i zvijezde. Znači, apsolutno smo od istog materijala. I vrlo je interesantno da je jedan ubavin, ovaj savjetnik kaže mi znamo, ostale su neke sitnice koje mi o svemiru ne znamo, a mi poznajemo samo 4% svemira. 96% svemira su tamna energija i tamna materija ili koncepti koji možda ovaj, punimo nekakve naše rupe u znanju. Drevni slaveni su, za razliku od svih ostalih, vjerovali da je i ljubav faktor u stvaranju i oni su smatrali da je ljubav smisao svega. I naša isto je bila ovdje gost, možda nepravedno zaboravljena pokojna književnica Vesna Krpotić, kaže ljubav nam jedina daje pravo da e, pričamo i objašnjavamo ono što je riječima neosvojivo i neopisivo, jer ljubavi nije važno da osvaja e, nego da voli. Znači, drevni Sloveni imaju to kozmičko stablo koje je u sredini i ono, njezini, njegovi korijeni su do... do E, znači sežu u podzemlje da pokucamo drvo da bi se demoni rastirali to je taj demonski svijet a njegove grane idu u nebo, gore žive na njemu sveci i e, mi imamo recimo u svakom slavenskom selu imamo sveti hrast kao simbol tog e, drva života imamo brojne e, megalitske observatorije koje su sklađene sa ravnodnevnicom tako da recimo e, sunce baš u tom trenutku obasja lik Peruna znači imamo svaroga koji spava svoj san a kaže, ako se on bude probudio, to neće biti dobro za ljude, jedna sovačka bajka. U svakom slučaju, znači, stvarog i nije toliko poznati Bog, ali koncept nepoznatog Boga imamo skoro u svim religijama osim svim kršćanstva, gdje je Jahve poznat Bog, da sad ne ulazimo u problem Jahve. I e, možemo reći, znači, e, ovaj, da je to znanje koje, o kojem smo večeras pričali, ovo e, kozmoško, kozmogonisko drevnih naroda, ezoterijsko znanje. Znači, ono nije bilo za širu masu. Kao što vam danas ne bi običan čovjek mogao objasniti možda teoriju relativnosti, tako ovo što je do nas došlo su stvari samo na nekakvi primitivna prepričavanja. I možda bi za kraj rekao primjer iz svog života kojeg sam imao s jednim svojim susjedom pokojnim koji se zvao Miki. Ja sam njega pitao, Miki, šta je to Bog? On je meni rekao, Bog je kolektivna podsvijest. Ja sam idućih deseta godina potrošio <laughs> Uh, istražujući kolektivnu posvijest Junga, sinkronicitete, petu silu i se sa znanjem, sa arhetipom, svim sve sam ja to znao. Mm -hmm. I došao sam ponovno kod Miki i pitao sam ga, Miki, uh, šta je to Bog? Jer sam ga htio impresionirati svojim znanjem. On je meni rekao, pustimo to. <laughs> <laughs> to na kraju se uvijek na to vraćamo. <laughs> <laughs> I tako, u ovom geometrijskom skladu ovog svimra. Gorane, hvala vam na ovom izrazito iscrpnom i rekao bi integrativnom uh, uh, načinu spajanja mitologije, fizike, povijesti, jer doista se čini da neke stvari koje se tako pojavljuju negdje uvijek po anomaličnim rubima uvijek krivu. Kao što se na mjestu gdje se livada i šuma dodiruju uvijek ima najviše vegetacije, tu se kriju najzanimljivije ideje. U samom slučaju, do neke sljedeće prilike. Doviđenja. Doviđenja. Hvala i vama na pažnje. Mi ljudi naravno živimo u svijetu modela, mada se često zavaravamo da su ti modeli stvarnost. No ako jesu, onda je svemir u kojem smo se nalazili prije samo sat vremena potpuno drugačiji od ovog u kojem smo sada. Sve se više u mnogim crtama pribavljaju dokazine na, nakon kojih neka suvremena slika svemira ponovno nalikuje i nekim drevnim kozmogonijskim konceptima. I dok se kotač civilizacije neumitno okrećena, natrnit ćemo se iz tog vrtuljka. i za vam. Laku noć.